Prvi dan međunarodnog kampa za dobrovoljne vatrogasce u Blagaju bio je rezervisan za pokaznu vježbu najnovije opreme i tehnologije za gašenje požara. Drugi dan vatrogasci su proveli u ugodnom druženju, dok je treći dan održano svečano zatvaranje kampa. Organizatori su istakli kako su vrlo zadovoljni odazivom s obzirom na to da se radi o prvom kampu u organizaciji dobrovoljnog vatrogasnog društva Blagaj. Ovo želimo da ovaj kamp pređe svake godine u tradiciju na isti datum. Tako da iduće godine očekivamo i veći odaziv bivši naših republika pa i šire. Trebali su još neki doći, međutim su spriječeni zbog nekih ličnih obaveza. Ajto, iduće godine očekivamo baš da će biti onaj kamp popunjen sa i drugim našim bivšim republikama Jugoslavije. Vatrogasci iz Makedonije i Slovenije nisu krili svoje zadovoljstvo zbog poziva u ovaj kamp. Kazali su kako ih je poziv mnogo obradovao i kako će sigurno opet doći u biser Hercegovine Blagaj. Čast nam je i zadovoljstvo da prisustvujemo. Mi smo vatrogasno društvo Bajram Iftari iz Skoplja. Inače, društvo nosi ime jednog poginulog vatrogasca, profesionalnog vatrogasca koji je radio u brigadi u Skoplju. Ovi su mladi dečki, evo, dobrovoljci, vatrogasci, došli smo ovdje nešto naučiti, došli smo vidjeti, družiti se, nadamo se da će biti još ovih ovakvih druženja. Mi smo se upoznali preko jednog mog suradnika, fino nam je tu. Očekivanja? Pa to ćemo vidjeti šta, kakvu opremu oni raspolažu, pa ćemo poslije malo s njim predebatirati kako je gore, kako tu. Organizovanje jednog ovakvog kampa rezultat je nastojanja dobrovoljnog vatrogasnog društva Blagaj da građanima tog i okolnih mjesta pruži što veću sigurnost te i zaštiti od požara i ostalih elementarnih nepogoda. Iz ovog društva su poručili kako se nadaju da će kamp postati tradicija i da će se iduće godine na ovom mjestu okupiti još više društava iz naše zemlje, ali i regije.